Nikola, dobro ti jutro. Dobro jutro, Sergej, i tebi i svim našim gledalcima. Ovog jutra se nalazimo na Trgu nezavisnosti, a povodom Dana Evrope, Evropska unija u Crnoj Gori, danas, kao što vidite, ovdje je napravljen jedan cvjetni aranžman. Oni su u saradnji sa brojnim lokalnim proizvođačima cvijeća ovdje napravili na 600 kvadratnih metara i stavili 40.000 sadnica. Sve ovo je naravno zbog proslave Dana Evrope koji je 9. maja, međutim tokom čitavog maja mjeseca bit će razne neke manifestacije koje će se održavati u skladu sa epidemiološkim mjerama. Možemo da vidimo da zaista jedan lijep prizor, ovo je vid također briselske tradicije gdje svake godine na trgu u Briselu mnoštvo cvijeća i raznoraznih dekoracija se nalazi. Od ove godine i u Podgorici kod nas, tako da građani će zaista moći da uživaju u ovom prelijepom ambijentu na Trgu nezavisnosti. To bi bilo sve da kažem za ovo jednako kratko uključenje i javljanje, a eto, pozivamo sve da dođu i da posjete ovaj ovdje lijepi dio, naravno u skladu sa epidemiološkim mjerama. Tako je, znači kratko, ali si rekao sve što treba i poslao nam jednu zaista lijepu živu sliku iz centra glavnog grada, glavna ulica, kako Podgoričani vole reći.